U prednjem dijelu vozila dostupno je više dobro dizajniranih prostora za odlaganje, posebno na ljevoj strani armaturne ploče. U pretincima na vratima vozača i suvozača, u središnjem naslonu za ruke, te na središnjoj konzoli i ispod nje. Ladica za pohranu s električnim mehanizmom otvaranja lako je dostupna suvozaču i vozaču, ima zapremninu od 12 litara. Spremište postoji i straga u pretincima na vratima, te u središnjoj konzoli.